Drage moje divne duše, evo, iza mene je karta iz anđeoskog tarota zraka, elementa, koji je element blizanaca. Sad ulazimo u horoskopski znak blizanac i želim svima čestitati rođendane. Ali isto tako, malo ću vam reći kakve će nam biti energije, znači u vladavini blizanca. Onako generalno, neću po horoskopskim znakovima, nego generalno. Što se tiče na ovom duhovnom nivou i kako ćemo se osjećati, osjećat ćemo se jako lijepo. Ono što nam anđeli poručuju da toliko toga koliko smo prikupili kreativno, ispunili se nekom nadom koja nam se sada pruža, vjerom, samopouzdanjem u bolje. Trebamo to prepoznati, prihvatiti, krenuti, napraviti neke promjene, jer anđeli kažu, od kad nisi mijenjao ništa u svom životu. Jer u svakom slučaju ovdje vjerojatno ćete se možda prepoznati neki od vas, nije bitno u kojem ste horoskopskom znaku, znači kao da ste ono stojimo negdje svi na mjestu i znači treba se otpustiti i osloboditi straha i nesigurnosti i krenuti dalje. Napraviti nešto svoje, ono osobno, to može biti i maleno. U tom malenom stoji jedan smotulja koji je cijelo naše bogatstvo. I to su predivne, predivne poruke. Ono što i ne znamo, da nas blagoslovi prate, znači, evo, ja kažem, ulazimo u pola godine. Pola godine je prošlo, prolazi. U stvari, tu je sada gdje ulazimo, znači točno na pola ove godine, polovica. Tu su se već i energije promijenile. Energije su krenule, idemo naprijed ostvariti uz blagoslov. Znači sve ono što želimo. Ono što mislim da će se najviše znači uspjeha napraviti ukoliko imamo ljubavi i to bezuvjetne ljubavi, ljubavi s povjerenjem, znači ukoliko vjerujemo bez straha, znači otpustimo ljubomore, otpustimo nesigurnosti, jednostavno ono kažemo, znači duše koje za nas rade ili s kojima jesmo skupa iz nekog razloga, trebamo vjerovati jedni drugima. To je ljubav. I znači, ukoliko imate neke nove poslovne početke, tu će biti isto tako promjene, ali promjene najviše na nama samima. Znači, trebamo mijenjati sebe i onda ćemo osjetiti da nam se ta ljubav uzvraća. Znači, samo se opustiti bez straha. Biće prisutna i neka ograničenja ovdje na ovo zemaljskom, ako budu financijska ograničenja. Anđeli kažu, bez straha, prihvatite ta ograničenja. Pustite neka drugi odluče što je to što vam dolazi, ako su financije u pitanju. Možda će to biti bolje nego ono što mi želimo ili će nas voditi ka boljem. Ljubav ćemo dobivati na jedan poseban način, znači ljubav koja ne mora biti rečena volim te, nego jednostavno nekim dijelima ili će se osjetiti. Budite spremni na srodne duše i držite se srodnih duša. Bićemo u kontaktu s osobama s kojima se slažemo. S tim osobama ćemo najviše ostvariti neke naše ciljeve. Znači, jednostavno ne trebamo odustajati. Ovdje sada jesmo upravo u tim ograničenjima, jer su to neki sudbinski planovi. Znači, sve ono što trebamo sudbinski
odraditi, na koji ćemo način odraditi, to je sada ispred nas. Biće jednako uravnotežena i muška i ženska energija, što je jako dobro. Znači, baš ravnoteža i fizičkog, ali isto tako sa našim umom, znači ravnoteža uma i tijela. I tu će jednostavno, znači, biti ta predivna ljubav, obostrana ljubav, ljubav u ravnoteži, znači umjerena ljubav, čista ljubav. Dragi moji, nemojte jedino žuriti, brzopleto donositi odluke iz strahova, nego samo pustite, nije bitno koliko. Znači, u ovom periodu blizanca nam se otvaraju najpozitivnije energije. Budite pozitivnog uma, pozitivnim umom možete ostvariti što god želite. Promjene neke koje vam se budu nekima dešavale kroz poslovne situacije ili ukoliko budete imali, znači, promjenu prebivališta, vjerujte da je to najbolje za vas i to će se i desiti. Vjerujte onima koji su uz vas, tako kažu anđeli, i dajte tu ljubav. Može biti ta ljubav samo onako topla, da kažete, ne znam, jednostavno, znači, što stoji iza toga, ne sumnjajte, stoji iskrenost. Ako se iskreno otvorimo, iskreno ćemo dobiti, znači, ljubav, bilo koju vrstu ljubavi, to može biti kolegijalna ljubav, poštivanje. To je jednostavno, znači, poštivanje i prihvaćanje. To su nam Božji blagoslovi. Mnogi koji su željeli, znači, imati nešto svoje, sigurno da će uspješno ostvariti u ovom mjesecu. Samo trebate zakoračiti, krenuti. Jer, kao što sam rekla na početku, znači, svi oni koji se osjećaju dobro i misle tu sam gdje jesam, tu mi je savršeno, ma šta ću mijenjati, ali zar ne želite nešto bolje? To može biti maleno, ali cijeli vaš svijet i da budete sretni, ispunjeni i zadovoljni. Pratite svoju istinu. Nemojte je dokazivati, pustite, neka ta istina samo sebe pronađe i vjerujte da će vaša istina izaći na površinu. Ali istine su uvijek koje su najbolje dobro za svih. Znači, to su te prave istine. A istina je, ja jesam ono što jesam. To je bilo prošli put nešto što je vezano bilo za vodenjake i to im je bila poruka. Znači da jednostavno bolji period će vam doći, opustite se straha, opustite se nesigurnosti. Koja nam je svima zajednička poruka za ovaj period u vladavini blizanca i što nam anđeli poručuju? Ali na YouTube će biti za sve znakove, samo što je vezano za posao, pa možete pogledati. Ali da vidimo šta nama kažu anđeo nade, šta sam rekla. Prve rečenice su bile, znači, sada je period vjere, nade, samopouzdanja. Kad god misliš da nema pomoći i napretka, anđeli će pronaći način da te utješe i pomognu. Znači, samo je potrebno, dragi moji, vjerovati, ovaj period blizanca je blagoslov i čista ljubav. Znači, otvorite se, vjerujte. Ja vam se svima zahvaljujem što me pratite i nadam se da vam s ovim porukama i savjetima mnogima od vas pomognem. Zapratite me na YouTube kanalu, tamo možete pogledati duža videa, a i ovdje ćemo se družiti na TikToku. Anđelski zagrljaj i svim blizancima sretan rođendan.